Nalazimo se pred osnovnom školom Vladimira Pavlovića, nekih 30-ak dana pred početak nove školske godine. Već 4. godinu traje naša vijećnička borba, inicijativa putem prijedloga točaka dnevnog reda kao i amandmana za nabavku besplatnih udžbenika za sve osnovnoškolce na teritoriju grada Čapljine. Želim napomenuti da besplatne udžbenike već odavno su uvele mnoge općine i gradovi u našem okruženju, pa evo imamo primjera i čitavih županija kao što je Zapadnohercegovačka županija. Mi u Čapljini ništa od toga nismo uradili. Roditeljima ne trebaju jednokratne novčane pomoći. Roditelji žele osjetiti kontinuiranu brigu njihove vlasti o njima i njihovoj djeci. U ovom prilogu možete vidjeti dosadašnje naše inicijative koje smo predlagali kroz amandman na proračun grada Čapljine, kao i kroz prijedlog točaka dnevnog reda na svakoj sjednici gradskog vijeća. Nažalost, one nisu prihvaćene. Amandman broj 2. Prijedlog za uvrštavanje novčanih sredstava za nabavku besplatnih knjiga za osnovnoškolsko obrazovanje u visini od 150.000 kn. Ovim amandmanom uradili bi kvalitetnu pripremu za narednu školsku godinu. Sredstva koja bi se utrošila za nabavku knjiga za osnovnoškolce bi bila opravdana jer bi se iste koristili i u narednim školskim godinama. Usvajanjem ove odluke uveliko bi pomogli roditeljima osnovnoškolske djece, a ovakve stvari je već postala praksa u mnogim općinama diljem Bosne i Hercegovine koje vode brigu o svojim građanima. Za 2 fiskalne godine mogli bi osigurati sve besplatne udžbenike za osnovnoškolce. I ovom odlukom potičemo demografsku obnovu općine Čapljina. Što se tiče ovih amandmana, odnosno prijedloga izmjena za ovaj proračun, ja ih kao predlagatelj jasno sve odbacujem. I zadnji prijedlog je donošenje odluke o nabavci udžbenika za sve osnovnoškolce koji nastavu pohađaju u osnovnim školama na teritoriju grada Čapljine kako bi oni za te učenike bili besplatni. Nova školska godina je pred vratima i nove brige za roditelje. Evo, meni osobno drago da smo našim upornim inicijativama natjerali ovu vlast da barem o prvačićima se djelimično pobrine. Napominjem da je ovo investicija koja bi koštala grad cirka 220.000 maraka. Evo, raspravimo godišnje nepotrebno puno više novca na raznorazna održavanja i slično. Ovo mnoge općine i gradovi u našem okruženju već su odavno uradili. Samo u zadnjem našem videu mogli ste vidjeti pogodovanu prodaju zemljišta u Pelinama. Samo jednim potezom proračun grada Čapljine oštećen je za nekih 200.000 maraka, što je otprilike iznos koji nam je potreban za nabavku besplatnih udžbenika za sve osnovnoškolce na području grada Čapljine. Nadamo se da je krajnje vrijeme da i gradska vlast u Čapljini prepozna ove prijedloge i inicijative kao što su to do sada uradile mnoge općine i gradovi u našem okruženju i da će za novu školsku godinu biti osigurani besplatni udžbenici za sve osnovnoškolce.